Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. U našoj današnjoj emisiji vodimo vas u grad Sveti Ivan Zelina. Započeli radovi na vodoopskrbnom sustavu Sveti Ivan Zelina vrijedni 65 milijuna kuna. Završen projekt New Light vrijedan 13 milijuna kuna. Uskoro kreću radovi na izgradnji rotora u centru grada. Uz Vincekovo obnovljena kurija Omilje. Više od 400 sudionika okupio je ovogodišnji zelinski fašnik. Na području Svetog Ivana Zeline započela je gradnja vodoopskrbne mreže. U sklopu projekta regionalnog vodoopskrbnog sustava Zagreb Istok, rekonstrukcija postojećeg i gradnja novog cjevovoda počela je i na području vodoopskrbnog sustava Sveti Ivan Zelina. Početak radova obilježen je u naselju Breg Mokrički. Pa evo, u jednoj rečenici, ovo je najveći projekat u povijesti grada Svetog Ivana Zeline koji je financiran EU sredstvima. Znači, ukupno sa PDV-om oko 65 milijuna kuna i prilika da svaki stanovnik našeg grada dobije priključak pitke vode. U današnje vrijeme struje i voda su osnovne ljudske potrebe i bez toga je teško zamisliti naš svakodnevni život. I znam da ima dio ljudi koji se snalazi, ima svoje cisterne, skuplja kišnicu, vatrogasci voze vodu, ali evo, ovo je prilika da sljedeće 3 godine taj problem kompletno riješimo i svima omogućimo priključak. Istovremeno obilježen je i početak radova za općinu Bedenica, koje će stanovnicima ove općine donijeti 100% opskrbljenost vodoopskrbnim sustavom, naglasio je načelnik Bedenice Slavko Cvrlja. Simboličnim rezanjem vrpce početak radova označila je pomoćnica ministra zaštite okoliša i energetike Elizabeta Kos. Evo, ovaj projekat je jedan od 54 projekta koje smo upravo odobrili u Republici Hrvatskoj. Dakle, ukupna odobrena sredstva na nivou svih projekata iznose 22,8 milijardi kuna, što je 18,2 milijardi kuna prihvatljivih troškova, odnosno 12,8 milijardi kuna EU sredstava. Ovaj projekat je zaista jedan projekat zbog kojega su se sve jedinice lokalne samouprave na području ujedinile. Dakle, zahvaljujući jednoj dobroj sinergiji Zagrebačke županije, svih gradova i općina, danas imamo ovaj projekt koji zaista priprema, ova firma koja priprema jako puno projekata. Osim ovoga projekta na ovom području se radi aglomeracija Rugvica Dugo Selo, aglomeracija Vrbovec, u pripremi odobravanja aglomeracije Ivanić Grad. Od ukupnih odobrenih sredstava, dakle, na ovom području distributivnom vodoopskrbe i odvodnje Zagrebačke županije, to iznosi ukupno 1,650 milijuna kuna. Zaista im poznatna brojka, dakle, negdje oko 890 milijuna kuna dobivamo EU sredstava. Ono što želimo priuštiti našem stanovništvu, a to je zaista da svi danas u 21. stoljeću imaju zdravstveno ispravnu vodu za piće, da imaju sustave javne odvodnje i da ta voda bude priuštiva svim stanovnicima. Zaista, na nivou samog projekta cijele RVS Zagrebačke županije, nivo priključenosti će iznositi oko 90%, što je na samom početku indikatora projekta iznosila 63%, što je veće u odnosu na cijelu priključenost u Republici Hrvatskoj koja iznosi 86%. Svečanosti je prisustvovao i generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković, rekavši da na području Zagrebačke županije trenutna ulaganja u vodokomunalnu infrastrukturu iznose oko 3 milijarde kuna. Ukupnom realizacijom regionalnog vodoopskrbnog sustava na ovome području mi ćemo doći do ukupnih 1400 km javnih vodoopskrbnih sustava i zapravo u velikoj mjeri gotovo sve stanovništvo priključiti na javne sustave vodoopskrbe. Treba reći isto tako da od ovog iznosa 25% sredstava je zapravo Vlada Republike Hrvatske putem Ministarstva zaštite okoliša Hrvatskih voda, negdje malo manje od 70% čine europska sredstva, a 6% je udio jedinica lokalne samouprave i komunalnog poduzeća. Ako sagledamo ukupno šire Zagrebačku županiju, što već odobrenih projekata i one koje uskoro očekujemo odobriti, a to je Ivanić Grad, ukupna vrijednost projekata doseže 3 milijarde kuna, od kojih je moguće 1,75 milijardi kuna povući iz europskih fondova. U ime Zagrebačke županije početku radova na području vodoopskrbnog sustava Sveti Ivan Zelina prisustvovao je i predsjednik županijske skupštine Mato Čičak. Zahvalio je svima koji su sudjelovali u pripremi i realizaciji projekta. Veliki dan za Zagrebačku županiju, raduje nas
što iz mjeseca u mjesec u našim gradovima i općinama otvaraju se veliki projekti vodoopskrbe i odvodnje na istočnom dijelu Zagrebačke županije. Ovo je jedan od takvih gdje će niz stanovnika naše Zagrebačke županije dobiti priključak na vodu. Veseli nas to, zahvaljujemo se i našoj ujedinjenoj firmi vodoopskrba i odvodnja Zagrebačke županije koja je ujedinila 4 grada i okolne općine i omogućila da ovako brzo i na ovakav način povlačimo sredstva iz EU. Hvala Hrvatskim vodama, hvala ministarstvu, hvala Vladi Republike Hrvatske. Opsežni radovi trebali bi završiti kroz 3,5 godine, rekao je Tomislav Masten, direktor vodoopskrbe i odvodnje Zagrebačke županije, inače nositelja projekta. Projekt regionalni vodoopskrbni sustav Zagreb istok, od kojeg je ovaj jedan segment od 6 segmenata koji projekt ima, sastoji se od izgradnje i rekonstrukcije 430 km vodoopskrbne mreže na čitavom istoku Zagrebačke županije. Danas otvaramo radove na projektu koji znači 62 km izgradnje vodovodne mreže i 5 km rekonstrukcije. Gradimo 1500 novih priključaka, 7 pumpnih stanica i omogućavamo spajanje preko 98% stanovništva područja Svetog Ivana Zeline i općine Bedenice na vodoopskrbnu mrežu. Samo za podatak danas je ta mogućnost priključenja na jedno cirka 85%. Radovi bi trebali završiti u roku cirka oko 3,5 godine, a kako ćemo sukcesivno završavati pojedine dionice, tako će te dionice biti puštane u pogon i naravno omogućavat ćemo stanovništvu da se priključuje na sustav vodoopskrbe na ovome području. Cijeli projekt Zagreb istok očekujemo da će biti gotov također za negdje cirka 3,5 godine. S tim projektom završit ćemo vodoopskrbu na čitavom istoku Zagrebačke županije, dobiti novo vodocrpilište Kosnica, osnovni dobavni sustav za čitavo ovo područje koji će imati svoje vodocrpilište sa dovoljno izdašnim kapacitetima, te ćemo sagraditi cirka oko 9000 priključaka novih u odnosu na današnjih 28 koliko imamo na čitavom ovom području istoka. Bila je to prilika da sa gradonačelnikom Svetog Ivana Zeline Hrvojem Koščecom porazgovaramo o planovima za ovu godinu. Svi planovi uvijek su vezani uz sredstva i stoga sve kreće od proračunskih mogućnosti. Pa, proračun grada Svetog Ivana Zeline je nešto veći od 65 milijuna kuna, što je zaista izvrsna brojka, obzirom da prije svega 3 godine pričali smo nekakvih 30-35 milijuna kuna, znači gotovo dvostruko. Rezultat takvog velikog proračuna je porezna reforma koja je nama donijela nešto više sredstava, ali jednako tako i EU projekti koje provodimo na području grada. Evo konkretno ovaj projekat ne ulazi u naš proračun, ali da je ušao, naš proračun bi bio i preko 100 milijuna. Od nekakvih glavnih kapitalnih projekata, zapravo ona srž vrti se oko pripreme za projekt Aqua Parka. Ove godine krećemo sa izgradnjom parkirališta. Prethodne godine smo upravo završili pristupnu cestu sa svom infrastrukturom. Zatim radimo na nadogradnji vatrogasnog centra koji bi trebao biti opremljen sa jednom multifunkcionalnom dvoranicom. Zatim tu postoji čitav niz manjih projekata na području cijelog grada, zato što malo ljudi zna da imamo čak 62 naselja i da moramo zapravo u svakom naselju dati nešto. To je znači asfaltiranje cesta, uređenje društvenih domova, nabavka i opremanje jednog novog vatrogasnog vozila i puno daljnjih manjih projekata. S velikim zadovoljstvom gradonačelnik Hrvoje Koščec najavio je i gradnju kružnog toka u središtu grada. Evo, svi koji ovdje žive, svi koji ujutro moraju proći kroz ovaj centar, znaju kolika je ovdje gužva. Dugo je trajala ta borba da se dobije sve potrebne dozvole, ali evo, vrlo skoro trebala bi krenuti izgradnja kružnog toka u centru. Vjerujem da će to s jedne strane malo poljepšati ovu vizuru, križanje, jer u sredini će biti jedan lijepi zeleni otok, ali s druge strane malo usporiti promet, tako da i đaci koji ovdje prolaze sigurnije mogu preći cestu, a s druge strane povećat će se protočnost, jer zaista ovo je križanje gdje prolazi glavna državna cesta
i zapravo ova cesta prema Bregu vodi prema vrtiću, prema školi, domu zdravlja, vatrogascima i jedan dobar dio naselja Svetog Ivana Zeline. Tako da ovaj kružni tok je zaista nama ovdje od životnog značenja. Pa grad je odradio sve potrebne pripreme, financirao projektnu dokumentaciju, do konkretno radove izvode Hrvatske ceste koje i financiraju radove. I koliko će dugo potrajati, kakav je plan? Pa ukupna vrijednost investicije je 3,2 miliona kuna, a otprilike se procjenjuje da će sami radovi trajati nešto više od 3 mjeseca. Vrijedno je spomenuti da je nedavno završen projekt New Light, vrijedan oko 13 milijuna kuna. Koji zapravo znači zamjenu sve stare javne rasvjete sa novom energetski učinkovitom. Mi smo se odlučili na model ESCO, znači ne financiramo direktno iz gradskog proračuna, nego se projekt financira iz uštede na period od 10 godina. Ukupna vrijednost projekta je oko 13 milijuna kuna. I on će se zaista kroz uštedu otplatiti kroz sljedećih 10 godina, s time da procijenjena ušteda na nivou svake pojedine godine, znači uloženo i dobiveno, je još dodatnih 700 tisuća kuna. Drugim rečima, u 10 godina preko 7 milijuna kuna grad će uštediti, odnosno taj novac ćemo moći uložiti na neke druge projekte. Ono što je dodatno bitno reći, znači novi zakon o svjetlosnom onečišćenju propisao je da boja svjetlosti ne smije biti veća od 3000 kelvina i mogu reći da smo mi prvi grad u Republici Hrvatskoj koji je u potpunosti uskladio svoj sustav javne rasvjete sa novim zakonom o svjetlosnom onečišćenju. U Zevincekovo obnovljena je kurija Omilje. Početak vinogradarske godine započinje na blagdan Svetog Vinka. Tradicionalno Vincekovo obilježeno je u svim vinogradarskim dijelovima Zagrebačke županije, a posebno svečano bilo je u Donjoj Drenovi, na području grada Svetog Ivana Zeline, gdje je obitelj Pisačić uz Vincekovo predstavila obnovljenu kuriju Omilje, koja je sagrađena prije gotovo 200 godina, ističe domaćin Anđelko Pisačić prije početka rezidbe u obližnjem vinogradu. Dobrodošli u kuriju Omilje koja je građena 1822. godine. Ovdje su rođeni i živjeli Anka Krizmanić i Vjenceslav Richter. Anka Krizmanić bila slikarica, Vjenceslav Richter arhitekta i umjetnik. Kurija je građena 1822. godine, bit će znači za 2 godine 200 godina postojanja. Ovo značenje nam je vrlo, vrlo bitno pošto mi tek krećemo sa otvaranjem kurije. Ljudima se jako dopada. Što se tiče samog Vincekovog, to je početak vinogradarske sezone, gdje u principu počinju svi radovi. Danas ćemo rezati prvi trs i nadamo se da će godina biti dobra. Koliko ste vi dugo vinogradar? Malo nam opišite svoj vinograd. Znači, moji preci su bavili se još vinogradarstvom i čitavi ovaj kraj, ovo što god gledate okolo, bili su vinogradi bez obzira što je sada zapušteno. Sve manje i manje ljudi se bavi time. Ja i moja obitelj se bavi, znači, 3 generacije najmanje što ja znam. Koliko imate čokota? Znači, mi imamo 12.000 trseva, imamo 5 sorata. Imamo Merlo, mislim da jedna smo od rijetkih koji imamo u ovom kraju Merlo, imamo Muškat, imamo Zeleni Silvanac, Riesling, Chardonnay. Jedan dio prodajemo u grožđu, drugi dio ovoga plasiramo kroz svoju jednu ugostiteljsku objekt koju imamo i to je u principu ovoga što se nas tiče. I mi se nadamo da ćemo kroz ovaj dio imati tržište koje će nam omogućavati prodaju sveg vina koje ćemo proizvoditi. Obitelj Pisačić u renoviranoj kuriji želi ponuditi specifičnu ugostiteljsku uslugu. Znači, trenutno kurija još ne radi otvorenog tipa i pretpostavljamo da to neće biti tako. Biće, znači, građene za evente sa prednarudžbama, jer mi smo ovdje, kao što vidite, ipak u jednom onoj enklavi gdje treba doći, gdje nas treba naći. Pripremili smo unutra, znači, 3 dvorane, su kapaciteti oko 150 mjesta sve zajedno i mislimo se baviti inventima i team buildingom. Otvaranje elitnog objekta velikog turističkog potencijala razveselilo je gradonačelnika Svetog Ivana Zeline Hrvoja Koščeca. Pa evo, ja sam bio ovdje prije neke 2 godine, ovdje gdje sad stojimo bilo je blato.
bilo je sve zarašteno. Prema tome, meni je zaista jako drago da je gospodin Pisičić ovo uspio završiti. Mi smo odradili svoj dio, doveli plin, vodu, napravili pristupnu cestu i sad imamo jedan prekrasan objekt. Evo ovdje smo okruženi vinogradima, baš u ovom kraju, u ovom dijelu podno Medvednice ima najviše vinograda na području Zeline i ono što ih volimo je stisati našu autohtonu sortu, Zelinsku kraljevinu. Dođite, uživajte, veselite se zajedno sa nama. Koliko ima zelinskih vinara? Pa vinara ima preko stotinjak, ali recimo da je desetak onih koji se bave ozbiljno time, koji imaju veće količine, ali teško da ćete naći nekog zelinčana da nema malo gorice, malo klet. Kuriju Omilje obitelj Pisačić obnovila je vlastitim sredstvima i sigurno će podići kvalitetu turističke ponude ne samo grada Svetog Ivana Zeline, već i cijele Zagrebačke županije, kaže direktorica turističke zajednice Marinka Zupčić. Svaki nas objekat veseli, a Kurija Omilje, možemo govoriti slobodno, ne pretjecivno nazvati da je to jedan rezidencijalni objekat koji će svakako donesti opet, ali opet kažemo do posjetitelja dobro i ima nešto znači, smještenog, ali nama je bitno znači, da ljudi imaju gdje doći, da se ima gdje održavati konferencije, edukacije i na kraju krajeva još jedan novi ugostiteljski objekat. Jer mi smo ipak, Zelina je ta neka destinacija izletnička, stop over destinacija, gledaj, do sad, dokad je to tako, dok ne dobijemo u budućnosti neke hotele, akvapark, kampove, onda će to biti drugačije, a sada svaka inicijativa, pogotovo privatna inicijativa, nas jako veseli. Prošle godine u Svetom Ivanu Zelini zabilježen je porast broja gostiju. U kontinentalnom dijelu Hrvatske broj turističkih dolazaka ovisan je prije svega o turističkim smještenim kapacitetima, ističe direktorica turističke zajednice tijekom posjete Turističkom uredu grada Svetog Ivana Zeline. Otkriva nam pri tome da se smještajni kapaciteti stalno povećavaju, pa tako i broj noćenja. Brojevi nisu veliki, ali izuzetno je važan trend rasta. Pa je, evo, imamo se s čime pohvaliti, ali neću sad tu govoriti o apsolutnim brojkama, nećemo govoriti, ali ćemo govoriti o postocima koji su nam stvarno iz godine u godinu dobri, ali zašto je to tako? Zato normalno što se općenito klima od turizma se mijenja, znači na nivou cijele Hrvatske potiče se taj kontinentalni turizam, evo tako i mi potičemo naše građane, znači da se počnu baviti turizmom, da počnu otvarati svoje objekte. Ne znam, jedan podatak je koliko je Zelina mala, ali mi vam imamo znači, po svim bregima i to, znači 1600 imamo vikendica, kuća za odmor. Znači, ali, a sada bez stanovnika, znači njih ne brojimo, stanovnike Zeline koji imaju svoje kleti i jednostavno smo vidjeli da nam to je jedan veliki, veliki neiskorišteni potencijal i nekom evo sustavnom edukacijom nama se svake godine otvara 5 do 6 novih objekata. Nažalost, to nisu oni kapitalni objekti, znači to nije hotel, to nije, ali mi smo evo za jednu izletničku destinaciju i nas to veseli. Znači 2015. smo imali 2 objekta samo sa 30 ležaja, a sad imamo 19 objekata sa 97 ležaja. A isto tako, znači po tom povećanju objekata, tako idemo, znači preko 50% imamo povećanje dolaska i noćenja i tako svaku godinu. Naglašava pri tome da je i dalje glavni turistički proizvod grada vino i sve ono što se uz vino može ponuditi u turističkom paketu. Znači, ipak smo najpoznatiji po našoj zelinskoj vinskoj cesti i po našoj autohtonoj sorti kraljevina, ali to ne možemo samo reći, mi smo poznati, mi imamo 12 velikih vinara. Znači, i to treba sustavno raditi na tom proizvodu. Evo, veseli što smo još prošle godine uključeni u jedan EU projekat, Inkultura Veritas, koja znači spaja kulturu, muzeje, turističke sa tom vinskom cestom, pa evo dobit ćemo neke sasvim drugačije, neki novi proizvod vezan uz vino, a isto tako ova naša priča, nadam se da već za nju znate, o Beethovenu i njegovoj grofici najdražoj, znači ove godine imamo nešto u planu i vezano za to, pa eto, mi nove, iz našeg starog proizvoda vinske ceste pokušavamo dobiti puno novih, malih, novih proizvoda. Emisiju završavamo prilogom o fašniku u Svetom Ivanu Zelini. Veselo je bilo u subotu na tradicionalnom zelinskom fašniku u organizaciji turističke zajednice. Centar grada okupirale su male i velike maškare. Ime, ja sam Marko, prezime mi je Golec. Dobro.
Moja maska predstavlja viteza, Kraljevića viteza. I baš mi se jako sviđa, to mi se sve sviđa jako, baš super. Ja sam Tamara Čehulić, a moj kostim predstavlja kraljicu iz prošlosti i srednjeg vijeka. Ja sam Valentina Buzjak, učiteljica u našoj zelinskoj školi Dragutina Domjanić. Ovo su sva četiri druga razreda. Sudjelujemo na ovogodišnjem fašniku i tema nam je Kraljevski dvor, pa tu su princeze, kraljevi, vitezovi, dvorske lude i ostalo. I evo, i otplesat ćemo valcer. Kako ste se pripremali dugo? Malo po malo. Najintenzivnije zadnjih tjedan dana, ali naravno da smo koreografiju vježbali duže. Pa evo, znači, djece prijavljene u ovim mimohodima i predstavljanjima iz tri škole, iz dva vrtića, jedne područne škole, ima 420. Plus ovi drugi, znači, koji su došli, koji nisu, znači, koji su došli sa svojim roditeljima pogledati. Znači, računamo da nas je tu 600-700. Direktorica turističke zajednice Marinka Zupčić ističe da u organizaciji fašnika naglasak daju upravo na najmlađe. Pa evo, koncept je uvijek isti. Mi nekako davamo naglasak na naše male maske. Znači, djeca se tome vesele. Svake godine ih je sve više. Pa evo, prvo bi se na početku odmah zahvalila njihovim, znači, tetama u vrtićima i učiteljicama u školama, bez kojih sve ovo ne bi bilo. Znači, oni su to sad, to je njima u programu rada i oni se znaju da idu svake godine na fašnik i dosta dugo rade te kostime, pa to se vidi. Znači, ništa nije zbrzano, svi su divni, prekrasni. Pitali ste me da li ima nagrade. Gle, nema nagrade, a ne zato što smo mi škrti ili nešto, znači nama svi koji dođu, ja jednostavno dijelili smo te nagrade i onda svi su lijepi, kome dat nagradu? I onda mi bude toliko žao kad vidim one koji nisu dobili nagradu, onda sam rekla, nema u Zelini više nagrada. Svi ste lijepi, svi ste najljepši i za nagradu dobijete krafnu i sokić. Nakon malih skupina koje su se predstavljale prigodnim programom na pozornici, stigle su i one velike. DVD Biškupec preuzeo je od gradonačelnika ključeve grada. A gledam, vina nije Bog znam kaj. Već sam se tu zapravo. Svjetla nema, raskajte nema, struje nema. Kaj sad? Gospod gradonačelnik, kako me stanju grad? Jel ga bomo preuzeli ili ga nama preuzeli? Dam ključ, vozite si ga doma. Vi imate dugu tradiciju Biškupcu obilježavanja fašnika. Od koje godine? Pa mi već to nekakvih 60 godina imamo sigurno tu tradiciju. To su naši stari od nekad radili. Evo, mi nastavljamo. Pa evo, hvala Bogu, imamo i podmlatka koji nastavljaju i dalje. Što ste za ovu godinu pripremili? A danas glavna tema nam je koronavirus. I gradnja, pošto si malo obnavljamo dom kod nas i onda odmah i gradnju, zastupili smo i gradnju. Kostimi, kako ste se pripremili s kostimi? Pokupili smo sve ove kombinizone, svi ovi dućani poljoprivredi koji imaju te kombinizone za prskanje vinograda i to počnjaka, sve smo uzeli. Nema niti jednog više zeleni, nestašica kombinizona. Preuzeli ste ključ grada od gradonačelnika i što sada? Kaj ja znam, pitali smo ga, ali ima kakve koristi sad od toga, ima kaj u gradu, nema, ne znamo, moramo pogledati najprije, moramo svoje savjete, svoje ljude, svoje savjetnike gore da pogledaju, kaj, jel se isplati, ne isplati se. Što vama znači sudjelovanje na fašniku? Tradiciju jednu, znači moja obitelj je stvarno imala osnivače u tom fašniku Biškupečkom, evo sve generacije, baš mogu reći da moja obitelj se cijela daje u to. I ne znam, jednostavno ne mogu zamisliti da je fašnik kada ja ne nastupam na njemu. Koliko ste se dugo pripremali i koliko vas ima? Pa za ovaj fašnik smo se pripremali jedno mjesec dana, a ima nas, pa ne znam, ih 30, ali to je, još ih nas na večer barem biti toliko, jer ljudi rade još neke. I na večer suđenje fašniku, kako će to izgledati? Na večer suđenje tradicionalno fašniku, ono napred već usuđen, sve znamo. To je ispred našeg doma tradicionalno i onda posle veselica, naše kuharice su sve pripremile. Zadovoljan, u dobrom raspoloženju, gradonačelnik je s maškarama čak i zaplesao. Pa fašnik ne može biti loš.
Evo, poslužilo nam se lijepo vrijeme, jako puno djece, jako je veselo i to je najvažnije. Stari uvijek dođu kasnije, oni uvijek dođu sa nekim aktualnim temama, lokalnim, nacionalnim, svjetskim. Tako da evo, oni nikad ne otkrivaju šta će biti tema. Tako da svi koji su zainteresirani, ako žele znati šta je tema, moraju doći i poslušati. Sugrađani su se odazvali u velikom broju. Pa uvijek kad su djeca, tu se okupi veliki broj sugrađana. Uvijek je tu veselo, puno je pjesme, puno je plesa. Kad dođe odrasli, onda je to malo drugčija tematika, pa možda nije toliko masovno, ali evo danas poslije podne je spaljivanje pusta, odnosno ajde, već unaprijed znamo da će biti osuđen, što nije baš ovoga čest slučaj kod nas, ali evo, takvi su običaji, pa nema razloga da kod nas bude drugačije. Grad Zelina pomaže ovakve i slične manifestacije? Ma naravno, nama je u interesu da se nešto događa, da bude bogatstvo tih događanja i to za svakoga. Znači i sport i kultura i zabava i fašnik. Znači od svega pomalo, jer to nas čini gradom, to nas čini zanimljivim. Koliko je grad izdvojio za ovu godinu sredstava za ovakve manifestacije? Pa teško je reći za ovakve manifestacije. Znači mi kroz turističku zajednicu sve zajedno imamo proračun nekih na malo više preko 1 milijun kuna. Od toga velika većina ide upravo na manifestacije. Znači tu ima i većih i manjih. Dio manifestacije su financiran sredstvima što Zagrebačke županije, što Hrvatske turističke zajednice. Tako da teško je tu reći koliko je samo grad. Znači nama je cilj da to bude jedna sinergija i nije bitno koliko je novac, nego koliko se ljudi zabave i koliko je zapravo druženje, da se ljudi više druže u današnje vrijeme, što dalje od mobitela, a što više od direktnog kontakta. Na kraju, maškare iz Biškupca otkrile su nam da već imaju cjepivo protiv koronavirusa. Tako je, ali objavit ćemo ga tek utorak, jer do tad pa moramo i mi još neke zaraditi. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, bilo je to sve za danas. Hvala što ste bili i ove srijede s nama i gledajte nas ponovno za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, doviđenja.